Bosak, urar sam. Imamo urarski servis u kojem popravljamo uglavnom švicarske satove. Nalazimo se u centru grada, u prolazu Sestara Baković. I radionica ovdje postoji od 1928. godine. Ja sam sad već 5. nasljednik urar koji je nastavio i dalje baviti se istom djelatnošću. Satovi su takva kategorija instrumenata ili strojeva koji se ne mogu robotski niti sastavljati u proizvodnji, a kamoli raditi servis na tome, jer svaki sat je jedinica za sebe i ima drugačije tehničke režime održavanja i ima drugačije alate. Znači, za svaki sat se mi moramo posebno pripremiti i na njemu raditi intervenciju koju on zahtijeva i sve se to mora raditi ručno. Čak u samoj proizvodnji satova robotika ne postoji samo proizvodnja nekih dijelova koja je automatizirana sa CNC strojevima, ali sve ostalo se mora ručno i kontrolirati i sastavljati. Upoznajemo razne ljude koji su od predsjednika pa do ljudi koji održavaju naš grad čistoćom. Zadovoljni su i oni ako uspijemo riješiti njihov problem, ali zadovoljni smo i mi kad vidimo osmijeh na njihovom licu. I to je taj krasan dio tog posla. Nadam se da će lijepi zanat i ovako lijepi obrti da će ipak naći zainteresirane, jer ima puno dobrih i kvalitetnih satova i njih će trebati održavati.